Kriptovalute danas, jako puno vijesti otvaramo sa temom o kojoj sam jutro sveć pričao na, na TikToku. TikTok ako ne pratite kripto teme svakako zapratite. Zašto Warren Buffett u videu o kriptovalutama ako znamo da je on jedan od najvećih protivnika kriptovaluta protivnik Bitcoina i tako dalje. Znači, jedan od najvećih ulagača u povijesti uložio je u dionice Nubanka 500 milijuna dolara. Ovo je već vijest koja je ispraćena. Međutim, Nubank je jedna od najvećih online banaka na svijetu. On ima 54 milijuna korisnika. Sada su odlučili 1% od ukupne svoje imovine, 1% od svega što će ikad zaraditi stavljati u Bitcoin i ne samo to, nego su odlučili da će za 54 milijuna svojih korisnika od sada omogućiti kupovinu kriptovaluta. I jedan od najvećih protivnika kriptovaluta, jedan od najvećih protivnika Bitcoina je dioničar jedne ovakve kompanije. I to ne za 1000 dolara, 100 000 dolara, nego za 500 milijuna dolara. Warren očito zna zaraditi low i na onome što mu se ne sviđa. Ethereum Merge, sve je bliže. Jeste li znali ovaj podatak možda? Kada Ethereum prijeđe sa Proof of Work na Proof of Stake, ušteda energije će biti 99,95%. Znate li koliko je to? To vam je 15 nuklearnih elektrana, ili 11.000 turbina iz 11.000 vjetrenjača. Ethereum merge je inače nakon posljednjeg Bitcoin halvinga i prije idućeg Bitcoin halvinga 2024. možda najveći event u kripto povijest. Međutim, svašta se može događati cijena može ići gore, cijena može ići dolje. Kratkoročno, svašta možemo očekivati, međutim dugoročno, ovo je velika, velika vjeza Ethereum. Idemo pogledati što misli kripto zajednica na uzorak od nekoliko tisuća ljudi kada ih se pitalo na ovu temu. Na Twitter profilu Altcoin Daily pitali su ih za Ethereum Merge da li će biti Buy the Rumor, Sell the News event i evo kao što vidite 69,2% svih ispitanika, pričamo o 4000 ljudi koji su se izjasnili, znači dosta ljudi za jedan uzorak dobiti jer ovi svi ljudi su u kriptovalutama. 69,2% njih misli da će zaista biti Buy the Rumor, Sell the News, da će mnogi mnogi koji su kupovali prije 10, 20 dana, mjesec dana, sada upravo prodavati. Ispratit ćemo, vidjet ćemo, ja sam osobno kupovao dosta ethereum kupujem i kupovat ću naravno po svim cijenama. Jako lijepe vijesti imamo za Polygon, za Polygon Matic, svi koji pratite Polygon, tu priču, ja sam nešto stavio i u Polygon, ne toliko puno, ali imam nešto u Polygonu, oni inače imaju 500 zaposlenika, diljem cijelog svijeta, međutim odlučili su da će agresivno i podhitno zapošljavati još dvije stotine ljudi. Poligon sprema velike stvari isto i ko ima volje, ko ima vremena, kopajte malo po poligonu. A pogledajte koji dobar podatak imam za Solanu. Inače mi se nalazimo tehnički u bear marketu, a jedna Solana, pogledajte kako je eksplodirala brojka, NFT-eva napravljenih na Solani. Da ne pričamo o cijeni Solane, nego o njihovom ekosustavu, o svemu što se radi na Solani. I ovdje je jedna optimistična vijest kad vidimo koliko je NFT-eva napravljeno samo u zadnje vrijeme i koju eksploziju su doživjeli. Samo od četvrtog ovoga do sedmog ovoga u tri dana napravljeno je preko 250 tisuća novih NFT-eva na Solani. A sada jedna jako zanimljiva stvar vezana za Bitcoin. Kad ga pratimo po danima u šest mjeseci, Bitcoin nije doživio jedan green candle kao prije tri dana. Pogledajte ovaj ovdje. Ova eksplozija, šest mjeseci nije zabilježeno u jednom danu da je imao ovoliku eksploziju. I sad ovdje pričamo već o dva, četiri, pet povezanih dana, zelenih u nizu, svašta bi se moglo događati. Ethereum Merge je blizu. Hoće li Ethereum Merge biti okidač da ovaj green candle doživimo još jedan ovdje negdje da Bitcoin probije 24, 25 tisuća dolara, možda svašta je moguće, ja osobno, ja osobno ne znam što vi, ali ja osobno ne bi volio. Ja bi volio još malo depresije, još malo nervoze, još malo fada, još malo mase koja jednostavno pada pod taj utjecaj medija koja se prepadne, još malo vremena da svi imamo da po povoljnijim cijenama kupujemo Bitcoin. Tako da nisam day to day trader, nisam trader u danas do sutra pa da mi odgovara sad da skoči, da nemam pojma koliko ja osobno imam vremena čekat ga dugo, tako da meni paše što više vremena po ovim cijenama da više akumuliram, međutim to je samo moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet naravno kao i ništa na ovom kanalu. E prije ostalih vijesti samo ću vam reći, mnogi ljudi danas kad nešto pretražuju, kad nešto traže, kad, ne, kad žele doći na neki projekt i tako dalje, mnogi ljudi, odnosno 90% njih, ne upisuju adresu tamo gdje idu, nego idu na Google pretraživati. Pa ću vam ja sada reći, otišli smo na Google, ja sad ovdje upišem kriptomat. Evo, idem na kriptomat kao i vi, kao i bilo tko. I sad kad vi kliknete na ovaj ovdje link od kriptomata i odete na kriptomat, što možete napraviti account kao i bilo gdje drugdje, možete kupovati, prodavati, čuvati kriptovalute, nebitno. Međutim, ako na kriptomat odete preko google ili ako odete na web stranicu pa upišete adresu www.kriptomat.io, vi kao novi korisnik dobit ćete od njih 10 eura kao dobrodošlicu, zato jer ste prvi put došli na kriptomat, kupili nešto i tako dalje. Međutim, ako odete na kriptomat preko linka u opisu ovog videa je samo zato jer ste gledatelj ovog kanala dobit ćete 20 eura bonus, znači duplo više nego da idete na bilo koji drugi način. Tako da, ako vas zanima kupovina kriptovaluta, prodavanje kriptovaluta, čuvanje kriptovaluta, još nemate akaunt na mjenjačnici kriptomat 23 svjetska jezika pokriva, pokriva i vaš jezik link u opisu a mi nastavljamo dalje. Bob Mendez je senator iz New Jersey i Bob Mendez je poslao otvoreno pismo Mark. Zuckerbergu, Zuckerbergu, Šećeriću ili kako već rekao mu je da zahtjeva odgovore i da ga zanima. Pazite ovo, u kripto prevarama nestaju milijarde na godišnjoj razini, a njega zanima što Facebook poduzima po pitanju toga što kaže statistika i analitika da preko 50% svih prevara dolazi sa Facebook plaćenih oglasa i Instagram plaćenih oglasa. Prevaranti koriste najviše te dvije platforme. Znamo, koriste i YouTube plaćene oglase kad ukradu video od Elon Muska ili nekoga, pa koriste one fore, pošalji jedan Bitcoin, dobit ćeš drugi nazad i tako dalje. Međutim, preko pola prevara sa ove dvije platforme u vlasništvu mete i ovi traže odgovore ovaj još nije odgovorio vidjet ćemo vjerujemo svi da će facebook poraditi da će velika korporacija poraditi na ovim algoritmima i filterima da se jednostavno smanji broj prevara jer nevjerojatno koliko je tih oglasa i svi su prevara a onda idemo do kanade o jer po Ljevre. ako sam dobro izgovorio ovaj čovjek je izabran kao novi vođa konzervativaca u kanadi velika stranka međutim ono što je zanimljivo ovaj političar podržava kripto zajednicu, veliki Bitcoin fan, čak 2014. davne 2014. od tada već financira istraživanja u kriptovalutama, podržava kripto projekte, tako da ovo je lijepo za Kanadu, lijepa vijest općenito, ne samo za Kanadu, a jedna od najvećih banaka u Aziji, DBS Bank, napravili su veliko, veliko partnerstvo i ušli su u suradnju sa Sandboxom. Ovo je velika vijest za Sandbox, naravno. A mi smo prije par dana imali jako dobar webinar i bez obzira da li cijene kriptovaluta rastu, bez obzira da padaju, vi možete profitirati i do 300% i zato pogledajte svakako video ako još niste i pridružite nam. Možete testirati već sa 50 eura da vidite jel funkcionira, a nas 200 tisuća koji smo unutra kažemo funkcionira i jako lijepo zarađujemo.